Što se tiče samog gospodarstva, naslovili smo ga da Plenković pričom o rastu krije zapravo stvarno stanje hrvatskog gospodarstva. Ono što je dobro za hrvatsko gospodarstvo, i to treba naglasiti, jesu sada ove zadnje činjenice da, evo, ovaj najvažniji pokazatelj, da nam je BDP narastao 16,1% u zadnjem tromjesečju, i to smo nekako i očekivali s obzirom da smo i postavili strategiju otvorenog gospodarstva, odnosno otvorenog turizma. A s druge strane smo zapravo i imali veliku sreću iz razloga što jedna Španjolska koja se borila s pandemijom je bila zatvorena, a s druge strane Grčka sa požarima, što je zapravo i olakotna okolnost, da zapravo na nesreći i drugih smo zapravo i mi prosperirali. I to ne može biti lokomotiva hrvatskog gospodarstva. Ono što je isto činjenica da sve one države koje su i padale dvoznamenkasto za vrijeme pandemije, tu je najbolji opet primjer ta Španjolska, i oporavljaju se sada dvoznamenkasto. I unatoč činjenici da je recimo pandemija dakle, dovela do manjeg, dakle, i do većeg, dakle, pada BDP-a u Španjolskoj, Španjolska se danas i brže oporavlja od Hrvatske, unatoč tome što su imali crvenu Španjolsku i što su imali velikih problema sa pandemijom. Ono što isto tako treba naglasiti jest da nije još ni, dakle, stručnjaci, ekonomisti nisu naglasili koliki je zapravo u tom rastu, koliki je utjecaj inflacije. Dakle, koliki su zapravo porasti cijena bili ti koji su utjecali na rast hrvatskog gospodarstva. Ono što je definitivna činjenica jest da ukoliko nećemo imati dodatnih vanjskih šokova kao što je bila pandemija, ukoliko neće više biti, dakle, lockdowna i zatvaranja ekonomije, tada ćemo se vratiti opet u realnost hrvatske ekonomije, a to je da je 91% hrvatskog BDP-a zapravo da smo zaduženi. I ono što valja postaviti pitanje jesu stvarne i prave strukturne reforme hrvatske i hrvatskog gospodarstva, iz razloga što, evo, bili smo se suočili s činjenicom da i u lockdownu bolnice, odnosno bolnički sustav, je trošio enormno puno, unatoč činjenici da su bolnice bile zatvorenije i da usluge našim građanima nisu bile dostupne kao inače, i unatoč toj činjenici bolnički, odnosno zdravstveni sustav je jako puno trošio. I tu, dakle, imamo i problem hrvatskog pravosuđa, i to je nešto što moramo strukturno rješavati, iz razloga što pod reformom pravosuđa ne možemo si dozvoliti, dakle, trg pravde koji košta 2 milijarde kuna, a s druge strane, dakle, imamo činjenicu da poduzeća, dakle, zjape prazne i traže novac, traže financije da bi proširivali svoje kapacitete i zapošljavali dodatno ljude.